Znam koliko vam je teško, znam koliko je vaš posao zahtjevan, vjerujem da je. I vi ste sad na braniku domovine i kao što sam rekla nekako predziđe Europske unije i na tome vam zahvaljujem. I molim vas da to prenesete svim kolegama. Hvala lijepo. Hvala. Dobar dan, poštovanje. Ovo je onaj povijesni most, povijesno mjesto, gdje su se temeljem Splitskog sporazuma, odnosno deklaracije, susreli 5. korpus armije BiH pod zapovjedanjem generala Dudakovića sa snagama Hrvatske vojske kojima je zapovjedao general Mareković. To je taj most. Kako ste? Kako ste vi? Dobro, hvala, poštovanje. Kako je, imate posla? Hvala. To je malo granični prijelaz, znači uglavnom poznajete svi sve više manje koji prelaze ovdje. Samo pogranični propusnik samo.